Ni nakon današnjeg drugog pokušaja Gradsko vijeće Livna nije dobilo svog predsjednika ni do predsjednika. Predloženi kandidati za predsjednika vijeća iz SDA i SDP-a nisu dobili potrebnu većinu. Ovog puta glasalo se tajno, no i kandidati za dopredsjednika koji se biraju iz reda hrvatskog naroda nisu skupili dovoljan broj ruku. Velik broj nevažećih listića pokazatelj je da dogovora političkih stranaka još nema. Čak smo se nadali da, obzirom da je po statutu i poslovniku predviđeno tajno glasovanje, da bi se moglo na taj način izabrati rukovodstvo, međutim, evo, nismo ni na taj način uspjeli. Ja ispred kluba Županijske neovisne liste sam bio, ajmo reći, pokretač u dogovoru sa svojim kolegama da pokušamo ovoga i da zakažemo ovu današnju sjednicu. Šta će biti za dalje, ne znamo. Ja prebacujem, što bi rekli sad, žargonske lopticu na druge kolege, vijećnike i klubove, pa da sad oni pokušaju ovoga iznaći neko rješenje. Očito se radi nekakva, rekao bih, i svjesna blokada rada ovog gradskog vijeća. Najmanji je problem što se s tim blokira i gradonačelnik, već trpe građani, trpit će naše institucije, sportski klubovi. Mi smo već trebali imati pripremljenu odluku za raspodjelu za sport, za raspodjelu za novorođenu djecu. Bez rukovodstva to ne možemo napraviti. I mene žalosti što se odluke ne donose u ovoj vijećnici, očito je. Jedna od točaka dnevnog reda je bilo žurno rješenje problema Livanjske gradske toplane kako bi nastavila s isporukom grijanja za korisnike. Današnjim rebalansom proračuna dodijeljena su sredstva javnom poduzeću Komunalno za sanaciju duga prema dobavljačima. Održali smo konzultativnih, ja bih rekao, i politički jedan sastanak. Predstavnici političkih stranaka koji su u gradskom vijeću, zajedno smo došli do zaključka da iz proračuna izdvojimo dodatna sredstva kao potpora Komunalnom da bi izdržali ovu toplinsku sezonu do kraja. S tim se ne rješava problem odnosa gradske toplane, ekološke energije, grada Livna. U budućem periodu to ćemo rješavati. Želim naglasiti da u jednom dijelu da mi je drago da ćemo nastaviti isporučivati energiju, da je grad prepoznao važnost ove situacije, omogućio da platimo naše dugove i da nastavimo grijati do 31.3. ove tekuće godine. Znači, javno poduzeće Komunalno će ispuniti svoje obaveze. Ja sam uvjeren da ćemo mi pružiti kvalitetnu uslugu, a dobavljači, ako bude strpljenja, će dobiti svoje novce. Danas je ovo vijeće usvojilo odluku kojom se poništava odluka vijeća iz 2019. godine kojom javno poduzeće Komunalno vrši toplifikaciju grada. Stoga bi se do sljedeće sezone grijanja trebalo pronaći rješenje za status Livanjske toplane.